Ja sam Iva i krenula sam volontirati početkom ove godine, a volontirala sam u dječjem vrtiću i u osnovnoj školi sa malim volonterima od 1. do 3. razreda i po tome se može zaključiti da mi je najdraži rad s djecom. Volontiranjem sam postala organiziranija, hrabrija osoba i ono me je podsjetilo kako neke najjednostavnije stvari mogu biti zabavne. Bok, ja sam Sara i u svojih 6 godina volontiranja volontirala sam svugdje, ali ipak mi je najdraže raditi sa djecom. Samo volontiranje je moj najdraži dio volontiranja, ali svakako sam početak volontiranja, odnosno uopće traženje gdje bih mogla volontirati, pa kraj volontiranja koje zna biti tužno, sve ima svoje čari. Volontiranjem sam postala sretnija, vedrija, pristupačnija, organiziranija, više sam fokusirana na druge ljude i na njihove potrebe i na koncu najvažnije, zahvalnija